Evo, čuli smo premijera Plenkovića i ministra financija Primorca kada je riječ o obveznicama. Mi nastavljamo u tom gospodarskom smislu i razgovore u studiju. Moja gošća je predsjednica uprave Podravke Martina Dalić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gospođa Dalić, idemo samo kratko prokomentirati obveznice, onda ćemo na rezultate Podravke, budući da su o toj temi govorili i premijer i ministar. Je li po vama ovo bio dobar potez izdavanja ovih obveznica? Interes je bio, što kažete, za ovaj kupon od izgleda 3,6%? Pa ja mislim da je bio dobar potez. Ministarstvo financija mora obaviti operacije financiranja i stvarno ne postoji niti jedan razlog da to nije pokušalo učiniti na domaćem tržištu. Mislim da je i situacija na domaćem tržištu takva i da je jedna opća razina financijske spremnosti stanovništva također spremna za ovakav potez. Naime, Ministarstvo financija je u stvari uvijek izdavalo obveznice u malim denominacijama, u smislu da su ljudi, da se tako izrazim, sofisticirani investitori, fizičke osobe, i prije su sudjelovale u takvim izdanjima, međutim nisu se radile ovakve široke aktivnosti i prodaje u bankama za opću populaciju. Tako da mislim da mi danas kao članica eurozone, uveli smo euro, da je stvarno i stanovništvo spremno i razumije prirodu ovakvog poteza. Mislim da je on dobar, s obzirom da su kamate u bankama vrlo niske. Stoga je to i za svakog pojedinog ulagatelja i jedan atraktivan prinos. Da, svakako bolje je to nego držati novac u banci za 0,3% prosječne kamate. Kada je riječ o Podravci, vi bilježite dobre rezultate, jel tako, i prihode i dobiti. Evo, možete vi kratko o tome reći, a onda ću vas i pitati hoćete li dizati cijene Podravkinih proizvoda. Pa evo, hvala. Mislim da su rezultati dobri, ili ako bih mogla reći jako dobri. Ono kako ja vidim te rezultate, a oni su odraz činjenice da se u Podravci puno radi u različitim segmentima poslovanja, i u prodaji, i u investiranju, i u nabavi. Stvarno pokušavamo uskladiti i harmonizirati sve dijelove poslovanja, i ovi rezultati barem meni služe kao dokaz da smo u tome dosta uspjeli u prošloj godini. I stvarno, evo, zahvaljujem svim kolegama, svim članovima uprave, svim radnicima na jednoj i upornosti i u strpljenju, u svim promjenama koje provodimo, i nadam se da svi sa mnom dijele to jedno zadovoljstvo, jer sve to što smo radili se lijepo reflektira u rezultatu, koji je u smislu dobiti iz poslovanja nešto bolji nego 2-3% bolji nego što je bio 21. EBITDA također bolja nego što je bila 21. A sve smo to postigli uz ono što je naravno najvažnije pitanje, uz samo jedno dizanje cijena. Tako da taj rezultat ni na koji način ne proizlazi samo iz dizanja cijena. Dizanje cijena je bilo nužno zbog kretanja troškova sirovina koji su nam porasli 25%, ali u rezultatu se vide i sve ove druge aktivnosti. A koliko ste vi dizali cijene? Pa mi smo Podravka je dizala cijene u 7. mjesecu prošle godine, prije turističke sezone. Na hrvatskom tržištu negdje prosječno između 5-9%. Mi naravno poslujemo izvan Hrvatske, 70% Podravkinog prihoda se ostvaruje izvan Hrvatske, cijene su se dizale i na drugim tržištima. Na nekima od inozemnih tržišta prošle godine smo proveli i dva puta dizanje cijena. Tako da ono što je temeljni uzrok dizanja cijena je u stvari jedan troškovni udar. Mislim da je prehrambeno-prerađivačka industrija jedna od najpogođenijih sa rastom cijena sirovina. Ne radi se tu samo o energentima,
nego i o ambalaži, i o pšenici, i o voću, i o povrću, i o staklenkama, i o mastima. To su postoci rasta između 5% i 80%, nešto što se stvarno u prehrambeno-prerađivačkoj industriji nije dešavalo desetljećima. Dobro, kažete onda da su ta poskupljenja bila opravdana tim povećanjem troškova. Hoćete li možda imati još jedan val poskupljenja? Opet ide turistička sezona, a obično se kod nas cijene dižu pre turističku sezonu. Pa to će u stvari ovisiti o našim troškovima proizvodnje. Pratimo to. Činjenica je da neke sirovine imaju i trenutno ih možemo nabaviti po nešto nižim cijenama nego što je to bio slučaj prošle godine. Međutim, isto je tako činjenica da neke cijene nekih naših sirovina nastavljaju rasti. Tako da sveukupan rezultat toga će biti odluka, ako do nje dođe, o dizanju maloprodajnih cijena na svim tržištima. Valja imati na umu da rat u Ukrajini stvarno i dalje iznimno snažno utječe na sve gospodarske tokove i mi i dalje živimo u vremenu u kojem se posljedice toga rata još nisu sasvim slegle na tržištu. Evo jedan mali primjer. Mi smo nedavno imali tender za ambalažu, za papirnu ambalažu, fleksibilnu, staklenu, limenu, dakle jedan vrlo opsežan i vrlo vrijedan tender. Na dijelu te ambalaže, papirna, roto, fleksibilna, ona je jeftinija nego prošle godine i imamo neku uštedu. Međutim, rast cijena staklene ambalaže je puno veći od te uštede, između ostalog iz toga što su staklenke proizvodnja koja snažno koristi plin, ali još i važnije što su neke tvornice koje proizvode staklo u Ukrajini uništene. Dobro. Dakle, jedna posljedica koju recimo opća javnost ne vidi, o njoj ne razmišlja, ali ona se nama i dalje dešavaju. Ona se vama i dalje javlja. S druge strane, premijer, ali i ministar gospodarstva reći će, pa i vjerojatno ministar financija, vlada pomaže poduzetnicima, dala je paket mjera, a oni dižu cijene. Istina, u rujnu je definiran taj paket. Podravka, na primjer, nije korisnik niti jedne mjere iz toga paketa. A niti cijena energenata koji koristite? Ne, mi smo energente nabavljamo sukladno dugoročnim ugovorima koje imamo sa našim dobavljačima. Tu mislim na električnu energiju. A što se tiče cijene plina, nju plaćamo sukladno cijeni na tržištu. Ja mislim da je taj paket bio vrijedna i važna podrška malim i srednjim poduzetnicima i svima onima koji su te mjere koristili, jer je stvarno energetski udar bio izniman. Sjećamo se, u 8. mjesecu cijene plina su bile 15 puta veće nego recimo godinu ranije. To je ogroman udar i bilo bi ga vrlo teško, naročito za male i srednje, izdržati bez vladine podrške. Međutim, ono što bih rekla i mogu potvrditi na primjeru Podravke, energenti nisu jedini element strukture troška. Evo, spominjala sam i ovaj primjer. Mi svi funkcioniramo u jednom globalnom i povezanom gospodarstvu. Vlada je dala za najveće dijelove gospodarstva podršku kroz paket, međutim, nije mogla zaustaviti sve posljedice i sve pore kroz koje se je razlio, da se tako izrazim, u svjetskom gospodarstvu rat u Ukrajini. Kontejnerski prijevoz je u jednom trenutku bio 10 do 12 puta veći nego što je to bio prije. Dakle, poslati jedan kontejner u Australiju, u izvozu ili u Ameriku. Situacije u kojima imate da je vrijednost transporta veća od sadržaja kontejnera. Dakle, mislim da je vlada učinila dobar potez u toj izvanrednoj situaciji. Ona je, mislim, država ipak najveći subjekt i to su situacije u kojima je podrška države nužna, kada se dešava nešto što se nije desilo više desetljeća.
ali isto tako mislim da treba imati na umu i znati da niti jedna vlada, pa niti naša, ne može blokirati sve puteve i sve prolaze kako se jedan takav dramatičan događaj kao što je rat na teritoriju Evrope, rat u evropskoj žitnici razlijeva kroz svjetsko gospodarstvo. Da, i utječe na sve. Međutim, jeste li vi svi mogli onda u ovoj krizi se odreći jednog dijela dobiti pa ne povećati cijene? Jer zapravo vlada i o tome govori da bi kao svi trebali podnijeti jednak teret u ovoj krizi. Ostalo mi ide i porez na ekstra profit. Ne znam u kojem dijelu će on Podravku zahvatiti budući da imate dobit od skoro 370 milijuna kuna, je li tako? Pa ja bih tu rekla dvije stvari. Svaka tvrtka u toj situaciji nije pasivna. Stoga rezultati koje tvrtke ostvaruju ne treba, i kao što sam i u slučaju Podravke naglasila, mislim da ni na koji način nije slučaj i posljedica samo dizanja cijena. Dakle, mi činimo mnoge stvari unutar samog poduzeća, što na povećanju prodaje, što na smanjivanju troškova. U našem konkretnom slučaju jednim iznimno aktivnim procesom nabave, korištenjem elektroničkih aukcija, u nastojanju da te sirovine kupimo što je moguće jeftinije. Dakle, to što smo mi u prosjeku sirovine prošle godine platili skoro 25% više, da nismo ovako postupali, vjerojatno bi taj postotak bio još i veći. U cijeloj toj priči povećavali smo i plaće. Podravka dva puta. Dakle, naš je trošak plaća veći nekih 75 milijuna kuna nego godinu prije. Dakle, kada se sve to na neki način zbroj, podvuče crta, onda dođu ti konačni rezultati. A ja bih ipak navela da nije moguće imati gospodarski rast, a da gospodarstvo ne raste. A gospodarstvo raste kroz ove pokazatelje uspješnosti. Jer gospodarstvo, poduzeće su ta koja stvaraju bruto domaći proizvod. Tako da, recimo, da ilustriram cijelu tu priču, Podravci su otprilike troškovi porasli u prošloj godini, troškovi sirovina, troškovi plaća nekih 430 milijuna kuna. Dobit iz poslovanja je ostala na razini 22. godine. Dakle, svih tih 430 milijuna kuna mi smo na neki način probavili jednim dijelom, rekla sam, dizanjem maloprodajnih cijena u 7. mjesecu, ali i nizom ovih drugih mjera. Evo još dva pitanja za vas. Vladina mjera zamrzavanja cijena, treba li se s time nastaviti? Evo, čekamo, u ponedjeljak će vlada na GSV-u predstaviti novi paket mjera koji će ići od 1. travnja. Treba li nastaviti tu mjeru? Pa mislim da će biti dosta zanimljivo kako će vlada, s obzirom da je najavila da o tome radi i da o tome razmišlja, kako će strukturirati taj eventualni paket, jer sa druge strane na tržištu je došlo do stabilizacije cijene energenata, plin je na nekih 44 eura, to je duplo više nego prošle godine, ali je u nekoj razini normalnih i uobičajenih cijena. Struja je nekih 130. Ja mislim da je za sve nas to jako dobra vijest. Da je na tržištu, na evropskom tržištu, došlo do stabilizacije cijena energenata, znači koliko će to trajati? E, to je pitanje zapravo. Da li je to trajno? Sad su naime puna skladišta plina, pa onda tako i ta cijena... Da li je to trajno, vidjet ćemo. Tako da to sigurno otvara i vladi neki prostor. Mislim da u odnosu na reguliranje cijena, reguliranje gospodarskih tokova, općenito treba biti vrlo oprezan. Znači, niste za to da se nastavi ovo limitiranje cijena osnovnih proizvoda?
Pa ja mislim da način na koji se intervenira treba što je moguće više uskladiti sa uobičajenim funkcioniranjem gospodarstva i tržišnog mehanizma i uobičajenim instrumentima koje država raspolaže, a to do sada je jako radila na subvencijama. Mislim da je možda ovo trenutak u kojem se može uvesti u tu paletu i porezne mjere. U kojem smislu porezne mjere? Pa svi mi dosta govorimo iz gospodarstva o tome, isto također govori puno i HUP i ja se osobno i za to zalažem. Mislim da je porez na dohodak jedno od područja gdje bi bilo dobro ići sa mjerama snižavanja poreznog tereta kako bi se i nadogradilo na sve ove poteze koje su činili poslodavci u povećanju plaća kroz porezno rasterećenje, kroz dohodak, dati tome još jedan dodatan doprinos i time u stvari povećati raspoložive dohotke i omogućiti ljudima da onda i te proizvode kojima su cijene povećane na neki način sami biraju što mogu i što žele kupiti. Naravno, postoje tu i određeni problemi s porezom na dohodak. To je pitanje da osobe sa niskim plaćama u stvari nisu obveznici poreza na dohodak. Tako je. Ali treba voditi računa da mi kao zemlja gubimo ljude sa višim i stručnim kompetencijama i da je porezno opterećenje tu ipak više nego u drugim zemljama. A što se tiče osoba sa nižim dohodcima, tu bi možda trebalo razmisliti o jednoj dubljoj intervenciji u porez na dohodak i možda na drugačiji način vrednovati poreznu olakšicu za djecu i recimo ići možda u jedan hrabri potez da se porezna olakšica kao apsolutni iznos daje po jednom djetetu, a ne kao odbitak od plaće roditelja, jer onda bi na taj način ljudi koji inače nisu obveznici poreza na dohodak u stvari dobili porezni kredit, dobili odgovarajući iznos na plaću kao potporu za imanje djece. Da, ovo je zanimljiv prijedlog. Evo, s ovime ćemo i završiti. Dakle, u svakom slučaju porezno rasterećenje plaća i ovo je zanimljivo oko olakšica na dijete, da jer onaj koji ima plaću 4000 kuna zapravo nema taj porezni odbitak jer nije u poreznim škarama. Na taj način bi se u stvari sva djeca učinila jednakom, jer danas ljudi koji imaju veće plaće imaju i veću olakšicu za djecu. Djeca bi se učinila jednakom, mislim da bi to bila jedna dobra demografska mjera, a kroz sustav poreza na dohodak bi se onda podržali osobe sa nižim dohodcima. Gospođa Dalić, puno vam hvala što ste bili gošća u programu N1. Hvala vama.